Christy may now take the ice.
Buffalo Grove, kaput krećen na dva posljednja prvenstva Sjedinjenih američkih država, pete na French Cupu i druge na Cupu Berlin prošle godine, te juniorske pobjednice trofeja zagrebačkih pakuzica 2017. Starlights iz Sjedinjenih američkih država imaju ukupno 67,54 boda i trenutačno su na prvom mjestu. Starlights from the United States of America have earned 67.54 points, with recent currently in first place. Sljedeće nastupaju predstavnice Rusije. Next.